Apropo svijeće, ispričat ću vam slučaj koji sam riješio u muzeju voštanih figura. Jeste li vidjeli proći ovuda trojku gangstera? Mi ne znamo ništa, mi smo od voska. Oprostite na smetnju. Aha, muzej voštanih figura, taj sam okršaj već odavno priželjkivao. Gdje ste sakrili lovu? Kao da ti ne znaš. Hvala. Gdje je lova? Gdje je lova? Gdje je lova? Gdje je lova? Hajdemo, momci, vani je već dan.
Jadni Šiza. Svatko bi se na njegovom mjestu prevario, jer inspektor Maska je bolji od originala.